U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Ok, još jedna tematska jedinica koju ćemo obraditi će biti za današnji trening će biti amortizacija. Radit ćemo 3 različite vrste amortizacije i na način da ćemo to organizirati kroz natjecanje. Moja preporuka je da se sve što se može organizira kroz natjecanje jer je igračima zanimljivije i daju puno veći doprinos. Zadatak broj 1 će biti amortizacija sredinom hrpta desna-lijeva. Dakle, amortizacija sredinom hrpta desna-lijeva, jednom desna pa lijeva. Radimo 2 minute, natječete se ko će više puta uspjeti amortizirati loptu desnom i lijevom. Desna i lijeva brojim kao 1. Lopta mora biti od visine čela, ne smije biti ispod. Može biti iznad, ne smije biti ispod. Sve ok? Spremni? Na moj znak i kreni. Ovo se ne prizna, kad lopta odskoči gore se ne prizna. Ono što se preporuka, molim te ispravi se jer je to od visine čela, kad si se pogrbio ko baka izgledaš. Ono što je preporuka, dakle da u trenutku dodira sa loptom nogu povlačimo unazad. Znači imamo 2 metode, može biti stopalo skroz opušteno i može biti malo čvršće, prsti gore i u trenutku dodira povlačim stopalo unazad. Ok, tu ćemo zaustaviti, inače natjecanje ćemo odrađivati 2 minute i nakon toga ćemo imati minutu vođenja lopte slobodno po terenu. Ok, zadatak broj 2 je amortizacija unutarnjim dijelom stopala nakon što se lopta odbije od podloge. Desna i lijeva. Desnom i lijevom brojim kao 1. Dobro, 2 minute ponovno natjecanje. Pripremite se. Hop! Dakle, u trenutku, ono što su napuci, u trenutku kada lopta proleti, zatvaram koljeno iznad lopte, okrećem stopalo i unutarnjim dijelom je zatvaram. Ono što će se najčešće događati, pogotovo kod mlađih uzrasta, neće moći procijeniti koliko, Petrači, otišao si još ovdje unazad, otišao si previše prema naprijed, neće moći procijeniti kada trebaju udariti loptu, ili će je prekasno zatvarati, ili će čekati da padne 2 ili 3 puta, ili će je zatvarati prerano prije nego što padne. Samim tim će dobivati vježbanjem ove vježbe, dobivat će malo i osjećaj za loptu, na koji način se ona odbija i gdje bježi. Super, hvala. I zadatak broj 3 će biti amortizacija, ovdje malo unazad, amortizacija vanjskim dijelom stopala. Zadatak je isti, u trenutku kad lopta preleti, koljeno iznad, prsti gore, zatvaram je vanjskim dijelom stopala, uzimaj ponovno kroz natjecanje. Može desna, lijeva, desna plus lijeva, brojim kao 1. I kreni. Pogotovo kad stavimo kroz natjecanje, moramo ju jako dobro kontrolirati da ne pobjegne predaleko, s tim da možemo i u drugoj fazi, ako nismo kroz natjecanje, da igrač mora nakon amortizacije napraviti nekoliko koraka šprinta. I ok, super, hvala. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.